Sunčani uskršnji ponedjeljak jučer je na Medulinsku rivu privukao mnogobrojne domaće i strane goste. Osim što su posjetitelji mogli uživati u šetnji uz more, turistička zajednica općine Medulin i općina Medulin pripremili su brojne aktivnosti za djecu i odrasle uz glazbeni nastup Luke i Lare de Marin. Kako ste zadovoljni posjećenošću? A vrlo. Vrlo smo zadovoljni. Evo, trenutno imamo oko 4000 gostiju u općini koje naravno treba onda i animirati, tako da smo se odlučili da napravimo ove godine malo ozbiljniji event uskršnji. U sklopu manifestacije Medulinski vazmeni ponedjeljak posjetiteljima se dijelila pinca, a bile su organizirane i uskršnje radionice za djecu i potraga za pisanicama. Da čujemo, što ste pripremili zanimljivog za ovaj uskrsni ponedjeljak? Pa evo, Udruga Medulinarce rado odazvala ovom pozivu turističke zajednice. Mi smo se ovdje priključili sa dječjim aktivnostima. Za djecu smo organizirali kreativne radionice sa različitom i maštovitom izradom nekih onako uskršnjih stvari. A isto tako organizirali smo jedan mali fotopoint i tri dječje igre. Evo, upravo nam je završila i posljednja. Odaziv je bio zaista i više nego što smo očekivali. I ono što nam je najviše u svemu tome drago, da su se uključili ne samo djeca nego i roditelji. Što ste to dobile? Nismo još otvorile pa ne znamo. A zašto ste to dobile? Jer smo se natjecale. I skakale smo sa tim svojim nogama. Kako vam je bilo? Neugodno. Da vratimo energiju. Nije lako skakat kao zeko. Nekad imaš bolje noge. A pravi zeko čekao je ljubitelje selfija i fotkanja na svom fotopointu, gdje se za dekoraciju i maskotu pobrinula tvrtka Taft Craft iz Medulina. Drugu godinu za redom organizirali ste ovakav event. Planirate li sljedeće godine nastaviti u istom tonu? Planirate li ga malo proširiti? Planiramo ga svakako proširiti. Recimo ovaj fotopoint koji vidite iza nas je pun pogodak. Zaista ljudi stalno prolaze, slikaju se. Ima ovdje i tabela Medulin Rivijere što ih onda dovodi do naših društvenih mreža gdje se dalje oglašavamo. Sljedeće godine mislimo ovako nešto napraviti i u svakom mjestu naše općine. Organizirano je lijepo, djeca uživaju. A mi s njima naravno isto i tako. Jeste li probali pincu? Ne, nisam. Došli smo kasnije pa nismo stigli. Zabava se kasnije nastavila u centru Šantadur gdje su bile organizirane zabavne vazmene igre po starinski, kreativna dječja radionica i izbor najbolje pince. Više o ovoj temi donosimo u četvrtak u 20 sati i 30 minuta u emisiji Medulinska kronika.